Još jedan projekt na kojem smo razvalili, imamo neke vijesti, želim da ih prokomentiramo i zato bi bilo dobro da ostanete i u ovom videu do kraja, vraćamo se za 9 sekundi. Pozdrav ljudi, ako pratite kriptovalute i kripto teme, da postanete subscriber ovog kanala, pravo je vrijeme, ovdje obrađujemo svakodnevno najnovije vijesti iz kripto svijeta. Danas je veliki dan za ovaj kanal, znate, vratit ćemo se sad odmah na ovaj projekt, međutim želim vam reći, YouTube me upravo obavijestio da je danas rođendan kanala kripto teme. Nemojte mi sad čestitati, pustite sada to, to ostavljamo za večeras u 8 sati, rođendanski live stream. Spremite poklone, spremite lajkove, spremite komentare, spremite darove ljudi, od 8 sati večeras se družimo u live streamu, mislim da će biti još jedan naš onaj legendarni stream. A sada pričamo o projektu Book. Svi mi šalju poruke, probudio sam se prije, velika vijest. Ja gledam šta je sa Bookom, pa je li eksplodirao, gdje je, je li cijena otišla u nebo, gledam. Tek imamo taj prvi skok, mislim mi smo rasturili. Da se mi razumijemo, mi smo ovaj projekt ljudi pratili, znate sami koliko mjeseci i što smo čekali da se dogodi i što se dogodilo i znate sami koliko se puno uložilo i kako sada svi dobro stojimo i sada da svi prodamo, ubili smo već. Međutim, projekt je zaista u ranoj fazi, još ga nema na mjenjačnicama. Ovdje, sad i ovdje može ići u korekciju da se vrati ispod ove cijene. On može sad ići u korekciju da padne ispod ove cijene gdje otkud smo ga mi počeli kupovati. Tako da, polako, tek su početci. Međutim, mislim da početnici grizu jednu udicu, vidim po porukama koje dobivam, kada mi kažu velika vijest, koji market cap je ulistao Book. Zašto bi to bila velika vijest? Velika vijest je prije nekoliko godina koja se prodavala kao velika vijest početnicima u kriptu, kad pratite neku šitaru, neku brmblu, znate što su brmble? Brmble su oni najgori tokeni među nama, ono najveće smeće, znači brmble, mi to tako zovemo ovdje na kanalu. Kad pratite neke brmble koje imaju 100 holdera, neka pump and dump prevara, neko tamo ugradio 99% sell taksa da vi ne znate i navlači početnike da kupe jedan takav token i onda kažu od sutra izlazimo na koji market cap, wow, nešto velike vijesti. To je kao da gledamo utakmicu i bitna nam je utakmica, bitna nam je momčad, bitna nam je kako momčad igra, želimo osvojiti naslov i onda nam neko kaže velika vijest, neki tamo medij odlučio pisati o vama. Pa šta mi imamo s tim, hoće neko pisati o nama, hoće, razumijete, nije to toliko velika vijest kao što se nekad predstavljala jer je ovaj projekt izašao na koji market cap. Pa što ima veze, izašao je, sve super, sve pet, ali ajmo stati na loptu. Veliki trenutak za ovaj projekt će biti kad Mark Cuban javno objavi da je investitor. Mark Cuban, koji je jedan od najvećih američkih investitora, koji je vlasnik Dallas Mavericksa, koji je vlasnik nekoliko najvećih ljekarni u Americi, čovjek koji ima samo na Twitteru, mislim, 8 ili 9 miliona followera. Kad on objavi, kad javno kaže ono što mi već svi znamo, da je on investitor u ovaj projekt koji će promijeniti industriju, koji puca na to da bude novi Amazon za Web3, e onda će to biti velika vijest. Velika vijest će biti kad ga ulista Binance, Coinbase, velike svjetske mjenjačnice. Velika vijest će biti kad J.K. Rowling ili Joe Nesbo ili nemam pojma neki najveći svjetski pisac odluči objaviti roman kao NFT i objaviti ga na book.io. To su velike vijesti za ovaj projekt. Ja bi se ne bi zanosio, ja bi volio ostati čvrsto na zemlji i da radimo neke razlike što je velika vijest, što nije velika vijest. Ako želite uključiti podsjetnik, već sada možete kliknuti na live stream, uključite si podsjetnik, dajte mu like, prokomentirajte tamo nešto malo da ga nafilamo algoritam i večeras u 8 sati se vidimo. Ja još nisam odabrao robu, ali mislim da će biti nešto prigodno. Vidimo se.